filmova je 1902. imao svoj album da bi prikazao šta je to što nudi svojim kupcima. Formirane su i izložbe, bili, znači, još tada, početkom 20. veka smo znali kako da filmišemo svoj naziv, znak i logotip. Igra da i dan danas svi dizajneri, svi market morbisanja, pa imaju PR službe koje... Ja bih